Gle, meni se sviđa ovo što je Toni rekao, jer ćemo sada u jednoj igri otkriti ko je najbolji glumac za neke od budućih scena, za buduće spotove koje će Nikola režirati. Sve me strah. Ćemo reći scenu, dečki će morati odglumiti to, a ti ćeš morati odabrati svog favorita. Može? Ajde, okay. Da probamo. Dečki, jeste spremni? Spremni. Za početak nešto na što idete često, kako bi se ponašali na nogometnoj utakmici. Akcija! Čekaj, ovo je neko cipelarenje bilo. A viš sve u tišini, nema sve tu cukiniček. Sve u tišini, možete neki, možete neki glas proizvesti, slobodno. Ne znam za kog bi navio sad. Ajde, daj ga. Idemo. Ok, hoćeš odmah otkriti svoj favorit ili čuvaš za kraj? Pa Nikola je znači predsjednik jednog nogometnog kluba, pa tako da on definitivno pobjednik. Točno zna, ubiće ga ako neće biti. Ako ću ja režirati spot, ja ću tebe angažirati za cipelarenje, to je sigurno. Dobro, bili ste super na nogometnoj utakmici, a da vidimo kakvi bi bili u kazalištu. Akcija! Neki se dosađuju. Ja mogu zaključiti da nijedan od njih ne ide u kadru. To definitivno, ok. Tu nemamo pobjednika. Tu teško. Da vidimo kakvi će biti u Zološkom vrtu. Pa ti si puran! Ne znam, šta bi radio Zološko vrtu, gledam. Ovi su slatki. Meni je odlično to, ja ih volim gledati kad su svi na oku pozadni. Znači ovdje su pobjednici svi, ja? Absolutno. Ok. Da vidimo kakvi bi bili na misi. Čini mi se da Toni ima cijelo vrijeme taj stan. Slično ko u kazalištu. Opa. Vidim, neki su puno griješili, već dobro, su na koljenima. Dobro. Vidim, na misu se ide više nego u kazalištu. Što ću reći? Pa vidiš da nema tu pobjednika. Nema pobjednika. Ok, ovo dajte sad sve od sebe, ovo je zadnji izazov. Kakvi bi bili na koncertu Mejaša? Nije to vino što ruši snogu, nego što živjeti bez tebe ne mogu. Nije to vino što bilo prošli su, šta ti kažem. Što su bile tvoje u srbu mene. Dečki, bit ćete u sljedećem spotu Maligana, to je sigurno. Jedan pljesak za ekipu. Dečki su položili. Definitivno. Ok, nestrpljivo čekam sljedeći video spot. Imaš li već sad neku ideju? Pa da, razmišljam o ovim misnim varijantama. Puno ne prigovaraju, a sve rade. To je to. Mislim da to nije loša taktika. Nestrpljivo čekamo novu pjesmu Maligana. Hvala vam društvo, još jedan veliki pljesak.